Četvrtak je ispred zgrade zadruge u Kaštele Starom pod dirigentskom palicom Grge Grubišića održan tradicionalni ljetni koncert Hrvatskog glazbenog društva Zrinski Donja Kaštela. Kako je koncert nedugo nakon početka prekinula jaka kiša s dirigentom Grgom Grubišićem, popričali smo u prostorijama Hrvatskog glazbenog društva Zrinski. Večeras smo imali koncert koji je prekinula kiša, nažalost drugi put će biti bolje. Vidjet ćemo, bolje ćemo pratiti vremensku prognozu, ali ovaj put je tako ispalo. Nadam se da će sljedeći put biti bolje. Ispričao nam je što su sve planirali odsvirati tijekom koncerta. Pa svi koncerti ovog tipa pokušavaju u okviru iste večeri napraviti jedan dijapazon od ranijih nekakvih glazbenih epoha prema ovim, nazovimo, lakšim notama koje su možda publici slušljivije, međutim onaj prvi dio je odgojni, a drugi dio recimo da je zabavniji. Pa uspjeli smo svirati malo toga, nažalost, jer je kiša vrlo rano počela. Znači, u početku smo svirali jednu koračnicu, to je bila proizvedba koračnice pod nazivom Kaštelanski port i to je za puhaći orkestar napisao jedan naš član koji se zove Mateo Laptoš. I svirali smo još, uspjeli smo svirati jedan kompoziciju koja se zove Air for Winds, laganije karaktera sa finim prilazima, harmonijama i tako dalje. Znači to su te stvari koje služe za zagrijavanje i publike i orkestra, i onda je došlo do pljuska i morali smo uteći. I onda smo poslije toga imali, ipak da bi se publici odužili, naš vrijedni član koji je sad momentalno student Glazbene akademije u Zagrebu odsvirao jednu kompoziciju s pratnjom klavira. Taj član se zove Božan Bejo, a klavirska pratnja je njegov kolega, također iz Kaštelanin, Petar Krokar. Oni su ista, mislim da su čak ista godina na akademiji. Božan Bejo, student druge godine Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu koji svira klarinet, ispričao nam je kako je postao član Hrvatskog glazbenog društva Zrinski još u 2. razredu osnovne škole, te istaknuo koji je za njega najbolji dio članstva. Pa prije svega bi rekao društvo, zato što, ne znam, to je nešto što nas drži skupa i bez obzira svirka bila loša, dobra, uvijek ćemo biti skupa, čak i da kada pada kiša. Mateo Laptoš, autor marša Kaštelanski port, s kojim je koncert otvoren, otkrio nam je što ga inspiriralo za skladanje. Napisao sam jednu koračnicu ili marš koji se zove Kaštelanski port. Pa eto, inspirirao sam se starim kaštelanskim pjesmama koje su zaboravljene, nažalost, a planiramo ih, nas par mladih, oživiti. Kaže kako je napisao još nekoliko skladbi i da se nada što brže prilici za premijerne izvedbe. Oni i ostali članovi društva jedva čekaju priliku za sljedeću svirku, ponadaju se pogodnim vremenskim uvjetima. Do tada će vježbati i raditi na novim skladbama.